antinacionalistički sentiment, političko namjeru i tako dalje, kako to i podržati, ali mislim, iz moje pozicije to nije, taj dokument nije dobro napisan i tu se sad dosta stvari bi trebalo drugačije, mislim sad nema smisla da ulazimo u neke detalje, ali trebalo bi drugačije, neke stvari formulirati, proširiti i tako dalje, dakle ja to ne mogu potpisati jer bi to značilo da potpisujem te stavove kao lingvist, a mislim s obzirom da u svojim radovima tvrdim drugačije, za neke stvari to jednostavno mislim, ja sam tu u dosta drugačije pozicije od nekoga koji se ne bavi jezikom, ali iz političke potpore to iz nekog antinacionalističkog sentimenta želi dati to na potporu, neću sad pisati o standardizaciji bez jezici i nacionalizma na taj način, dakle moja pozicija je tu bila dosta drugačija, ali mislim da to nije neka ključna stvar. Naime, jednu stvar mogu napomenuti, recimo primjeri koji se spominju u deklaraciji, kao primjeri jezika kojima govori više nacije, na primjer engleski, španjolski, njemački, portugalski itd. Međutim, stvari u tome da ta problematika, dakle, rekao sam, dakle, nacionalizam i standardizacija su neraskidivo vezani i nažalost primjeri koje možemo naći u svijetu nisu takvi da pašu ni jednoj ni drugoj strani, ako to pojednostavimo na ove jeli, koji su antinacionalistički nastrojeni i ove koji su nacionalistički nastrojeni, zapravo situacija ne odgovara ni jednoj ni drugoj strani. Dakle, mi imamo doista primjera u svijetu gdje imamo engleski, pa sam se govori u čitavom nizu zemalja i to se smatra varijantama. I tu treba, znači, potpuno jasna stvar, to zapravo nitko normalan neće nijekati. Da je situacija sa jezikom u Hrvatskoj, jezikom u Srbiji, mutantis je više manje ista kao i situacija sa engleskim u Engleskoj i engleskim u SAD-u ili sa njemačkim u Njemačkoj i njemačkim u Austriji. Dakle, to je više manje to. Dakle, osim, mislim, tu je možemo gledati neki kolonijalizam i tako dalje, ali recimo ako gledamo primjer Njemačke i Austrije, dakle, to je više manje to, osim što je nekih lokalnih razlika ima, ali dakle, to je, bitnih razlika nema. Međutim, postoje i drugi primjeri, imate recimo primjer u Indiji, hindskog u Indiji, ili recimo urdskog u Pakistanu, ili recimo primjer indonezijskog u Indoneziji, malajskog u Maleziji, ili recimo farsija u Iranu, Dari u Afganistanu, tađičkog u Tađikistanu, gdje je opet riječ o istoj stvari. Dakle, ista stvar kao engleski, kao njemački, kao španjolski, kao portugalski, kao hrvatski, srpski, bosanski i tako dalje. Međutim, tamo se nazivaju uglavnom različitim imenima. Pritom, nitko neće tvrditi ozbiljan da su Hindi i Urdu posve različiti, mislim, neki ludi nacionalisti će tvrditi, ali niko neće ozbiljan tvrditi da su Hindi i Urdu potpuno odvojeni jezici, jer su indonezijski i malajski potpuno odvojeni jezici. I to što postoje posebna imena ne znači nužno, jeli, da se to, dakle, to, tu idemo na ono krležen, dakle, da su hrvatski i srpski isti jezik koji Hrvati zove ovako, Srbi zove ovako. Naravno, imena jezika jesu performativna, dakle, tu i onda, kad imate jedan naziv, to jeste performativno i dijeli onda i politički, pa se to onda može, naravno, povezati sa državnošću, jer nacionalizam je vezan uz jezik. Dakle, to u 19. stoljeću bilo tako da je nacionalizam je gradio nacionalni jezik, ali istodobno i nacionalni jezik, standardni jezik je gradio nacionalnu državu. Dakle, ne možeš reći šta je prvo, zapravo jedno gradi drugo. I tu onda zapravo po meni je u deklaraciju, ako se htjelo biti pošteni, trebalo napisati te primjere koji zapravo ne idu u prilog tome. Dakle, trebalo napisati da postoji situacija gdje imate indonezijski i malajski, što znam da se neće, da nije zgodno ako zagovarate ovaj antinacionalistički stav, ali to je jednostavno tako, to ne znači da su to potpuno razdvojeni jezici, nisu, dakle to je potpuno ista situacija kao ovdje, ali kako su jezici, jel, politička, dakle to su produkti politike, nekad jednostavno kroz splet povijesnih društvenih okolnosti imate situaciju da postoje dva naziva na jedan. Moglo se recimo dogoditi i u Americi da je neko, ne znam, da je bio neki Trump u 19. stoljeću koji baš htio da se zove američki jezik i da su oni, jel, da je država od ozgo zagovarala da mora biti američki jezik, njima nije bilo stalo do toga, ali da se zagovarali, mi bi danas govorili, iako bi bili, dakle, situacija bila ista, ali da su oni htjeli da se zove američki jezik, to bi se danas tako zvalo. Dakle, ako bi Amerika htjela da se zove američki, zvalo bi se tako. Dakle, tu treba shvatiti da je li to pitanje opet nekako proizvoljno političko i tako dalje. I recimo, to je jedna od stvari koja je tu malo u deklaraciji nateknuta i mislim, to treba napisati otvoreno kako jest, a ne sad navoditi samo primjere koji idu u prilog nekoj antinacionalističkoj.
Evo, naravno možeš. Samo kakva replika, jel? Ovaj tekst deklaracije, mislim da je umeđuno poznato svima, to je kolektivno dijelo. 30 ljudi ga je sastavljalo. Svako od nas individualno da ga je pisao iz ovih drugačine. Ovdje smo se onako nekako složili oko nekakvog minimuma i da bude sve ispravno. Lingvistički u principu sve štima unutra. I također mi koji smo bili na kraju nekakva grupa koja je dobivala još dodatne primjedbe i sve, primjedbe su bile anonime, nije se znalo čije su koje primjedbe i primjedbe su već bile uvrštene unutra u tekst. Tako da ja ne mogu znati, na primjer, koje su Matine bile primjedbe ili konkretno nekog druga, to se ne zna. Ali sad evo kad Mate kaže da, na primjer, sjećam se, bila je na primjer diskusija oko toga koliko primjera policentričnih jezika navesti unutra i ko je navesti unutra. I ja, na primjer, u knjizi imam na desetke različiti, kao što je Mate, navima još egzotičnijih primjera policentričnih jezika. Išla se na koncepciju, navešće se, evo, vidim ih ovdje pet, samo engleski, njemački, to, zato što, i to ove, zato što su oni poznati širokoj publici. Jer da se pisalo onako kako smo mi svi htjeli, da su sve sugestije ulazile, to, na kraju konca najviše mojih sugestija je odbačeno. Da se tako radilo, deklaracija bi imala 100 stranica, trebala je biti maksimalno kratka. Samo pitanje, prosti, ali pitanje onda da li možemo reći da je to zajednički jezik, uzmemo li u obzir ovakve primjere? To je isto, ne, to je malajski, također policentrični jezik, to je jednako policentrični jezik kao i engleski, kao i arapski, kao i njemački, koji se, međutim, koriste se unazad nekoliko desetljeća različite oznake za njega, jel? A tema naziva jezika, onda da spomenem, Mate je prešao na temu naziva jezika, to uopće nije tema ove deklaracije. Deklaracija to ostavlja po strani, ne predlaže nikakav naziv i ne bavi se uopće nazivom jezika. Što na kraju konca ima i smisla. Ima smisla zašto? Zato što, pa trebamo se prvo usuglasiti, imamo li zajednički jezik ili ga nemamo. Dakle, u Hrvatskoj nećete naći ni jednog fakultetskog profesora jezika, niti u institutu koji će javno reći ili javno napisati imamo zajednički jezik. Slična situacija u Bosni i Hercegovini. Ista situacija u Crnoj Gori na fakultetu novoosnovanom je od prije nekoliko godina koji se zove Fakultet za crnogorski jezik, čitav fakultet, tako se zove. A u Srbiji je nešto drugačija situacija, tamo ima i jednog i drugi trećeg, ali mislim i država Srbija kao i ove druge tri države sprovodi administrativnu, školsku i sudsku praksu kao da se radi o četiri različita jezika, kao da s te strane jezika. Prema tome imamo pune ruke posla da proširimo svijest o tome da imamo zajednički. A ovo Matino, to je... Mislim da se slažete što se toga tiče, ali opet neke distinkcije, dala bi i Borisu riječ, imam osjećaj da ima nešto za nadodati. Da, svakako, jer postoji opasnost, ja sam rekao jednu stvar odmah na početku. Jedan od glavnih motiva mog potpisivanja deklaracije je da se pokrene javna diskusija na principu ravnopravnosti svih koji sudjeluju u jezičnoj praksi. Pri čemu lingvisti, takozvani eksperti, kao što se rekao svećenici jezika, nemaju nužno prvu riječ. Oni nisu u posjedu znanja o tome šta je i jezik i kako ih podijeliti itd. Primjerice. Ja se uopće teorijski ne slažem, teorijski se, i to sam spreman tu braniti, teorijski se ne slažem sa deklaracijom. Teorijski se uopće ne slažem sa naglašavanjem problema, pitanja da li je to jedan ili je to više jezika. Po mome sudu, oba koncepta, nacionalni jezik, jedan nacionalni jezik, kao i policentrični nacionalni jezik, ostaju u okviru nacionalističke ideologije. Dakle, nema bitne razlike. Policentrični, takozvani policentrični, policentrični zajednički jezik je neka vrsta nacionalnog jezika s ljudskim licem. On je malo, eto, malo dopušta ovaj, nekakve nijanse, jel? Što je zgodno, okej. Ali to nije moj motiv potpisivanja. Moj motiv potpisivanja je, i tu se sad vraćamo u ovoj prvom valu statementa, je bila jasna jedna stvar, ono što nam svima tu treba. Pazite, u ovoj zemlji u kojoj imate dojam da nema ništa drugo nego povijest, historija, prošlost, čime se svi ovdje bave, jel? Na ovim pitanjima uopće nije nitko u stanju historizirati jezik. Naciju, društvo, državu.
to je, to se uči, jel? Kako je to lijepo početak, Frederick Jameson, političkog nesvjesnog, prva rečenica glasi always historicize, uvijek historiziran. Naravno, pa ne može se dovoditi nacija i jezik u vezi prije kraja 18. stoljeća. To ne postoji hrvatska nacija u srednjem vijeku, a kamoli jezik. Međutim, država, hrvatska država, u ideji hrvatskih nacionalista 19. stoljeća, hrvatska država kao socijalistička republika Hrvatska u državi Jugoslaviji, koja je socijalna država iz razdoblja industrijske moderne, je nešto sasvim drugo od države 90. koja je, pazite, Hrvati osnivaju državu, pa mi se sad mi imamo, sad smo svoji na svojem, i onda misle da će ta država imati nekakav socijalni sadržaj, jel? I onda šta ste vidjeli sad zadnjih 25 godina? Od socijalnog sadržaja nije ostalo ništa, imate državu bez društva, jel? Dakle, država u neoliberalnom globalnom kapitalizmu služi nečemu sasvim drugom ono što je služila u razdoblju industrijske moderne. Dakle, to je to historizirati. I u tom smislu, jel? Pazite, lingvisti, vi morate također, to vaše pitanje, također historizirati. A to historiziranje znači, jel? Po mome sudu, mi moramo jako paziti kad teorijski mislimo šta je očigledno, šta nije očigledno. Očigledno je da se sunce okreće oko zemlje. Je li to istina? Pa naravno da nije. Ja? Pazi sad ovo. Tu postoji jedan kriterij koji lingvistika barata, to je kriterij razumljivosti. Ja? Postoji to što je meni, evo ja, sa moje teorijske pozicije, meni je to užasno smiješno, jer kaže, postoji 80% ili tako dalje, jel? Ta ideja da imate ono, zero, 100% razumljivosti. Gledaj, razumljivost, to je po meni, kriterij razumljivosti, čisti ideologen. To nema nikakve veze sa znanošću. E, da, zašto? Zato što je razumljivost društveni fenomen. Društveni razumljivost, odnosno nerazumljivost. Mi jedni druge non stop ne razumijemo na svim mogućim razinama našeg društvenog i jezičkog iskustva. Mi ne razumijemo zato što ovaj ima dva razreda osnovne škole, ovaj je akademik i tako dalje. Ovo me je pamćenje slabo, ovo me ne. Dakle, postoji bezbroj razloga zašto se ljudi ne razumiju, a svesti to na pitanje jezične razumljivosti, na razini standarda, jest ideološka totalizacija, koja ne funkcionira. Zašto? I tu dolazimo do toga. O čemu je zapravo narod i jezik? Pa pitanje je povezivanja jezika i jezične zajednice. U reakciji na deklaraciju jedan hrvatski nacionalist, da, bih isto htio reći, ali to je isto. Dobro, uglavnom u Večernjem listu završava taj tekst protiv deklaracije i onda piše jednu super ultra glupost kao završetak, piše hrvatski jezik jednako, znate ono matematički, jednako hrvatska jezična zajednica. I sad ti gledaš, pa dobro, a zašto taj jezik? Poznato vam je, naravno, da u Hrvatskoj ima bezbroj jezičnih zajednica. Svatko zna da ne postoji jezična zajednica, svako može otići, odite evo kod Viktora u Split, tamo kad vidite grupu ovih navijača Torcine, onda je došli i prezvi kajenečki. Onda će vam oni objasniti da hrvatski jezik nije isto što je hrvatska jezična zajednica, što dve različite zajednice. I to nema nikakve veze sa razumijevanjem ili nerazumijevanjem. Ovo je odlično, ovo je počinjeno. O tome se radi da pazi, stvar se lomi. I tu postaje ključna. Jer nije u tome da li se ljudi razumiju ili ne razumiju, pa da onda zaključujemo da je to zajednički jezik, nego u kojoj mjeri se upotreba jezika veže za jezičnu zajednicu. I to je taj temeljni problem. Dakle, da li ja, ako čovjeka koga ne razumijem, automatski adresiram kao pripadnika druge jezične zajednice? Reći ću vam, mislim, ima dosta teorijskih primjera, to meni uopće nije teško braniti. Ali reći ću vam jednu stvar moje generacije.
Mi smo, pazite, 70-80-ih, početak 80-ih, znam, studirali smo tu u Zagrebu, mi smo po normalno čitali Mladinu. Ja, slovenski, drugi jezik. Nikada nisam čuo s ljudima s kojima sam se družio, kad bih recimo, jesi čitao sad ovu Mladinu, jer znate Žižeka i sve ostalo što je bilo u toj Mladini, jesi čitao, nikad nisam čuo da bi neko rekao, nisam, to je strani jezik. Da li, pazi, taj zajednički policentrični jezik, zašto završava na sukre? Pa zato što je ta ista nacionalistička logika po kojoj je granica tog jezika, granica jezične zajednice, tako da oni koji govore slovenski su mi nerazumljivi, zato jer pripadaju drugoj jezičnoj zajednici. Zato nove generacije pričaju sa Slovencima engleski. Ja nisam znao, nisu mi rekli da oni koji govore slovenski su pripadnici druge jezične zajednice. Pa sam radio onako kako se to radi u heterolingualnom smislu, a ne u homolingualnom, jel? A to je kad nešto ne razumiješ, pa kreneš od onoga što razumiješ. Pa konstruiraš, rekonstruiraš, praksa, i to je tako kako se uči zapravo jezik, ne kao strani jezik. Strani jezik i odnosi do stranog i tako zvanog domaćeg jezika, to su ideologeni. Dakle, još jedan put, potpisao sam deklaraciju, ne slažem se s tim teorijskim temeljnim zahtjevom, ali upravo zbog teze historizacije, to znači vidjeti što i čemu služi danas jezik u raspadu društva u ovoj državi koja očigledno služi nekim sasvim drugim svrhama od dobrobiti svojeg naroda, jel? Dakle, šta se tu sad zbiva u svijetu u kojem, pazite, u Sloveniji su ozbiljne diskusije o tome da li da se predaje na engleskom i na slovenskom, jel? To je ozbiljna diskusija. I ponavljam moju tezu, standard, policentrični ili jedan, je danas vernakular. I on gubi temeljne, ono što je bila njegova historijska zadaća, a to je da ostvari komenzurabilnost. To znači, Francuzi imaju jezik, mi imamo jezik. Francuzi imaju akademiju znanosti, mi imamo akademiju znanosti. Svi jezici su komenzurabilni, svi su jednakopravni, itd. To nije istina. Borise, morat ćete sad prekinuti jer imamo ipak ograničene minute. Svakako ću Snježana dati tebi riječ, ali se prije javio Mate, a ja samo ko moderatorica služim. Da malo obradim lingviste, naime ovo što kod nas prolazi pod lingviste, mislim to nije baš... To su uglavnom kroatisti, a dakle 99% stvari koje možete čuti o jeziku u medijima su potpuno smeće. Dakle, to je tako, ali znači ozbiljna lingvistika koja postoji kod nas, dakle nije da je to sad samo negdje tamo vani. Ove stvari koje se kod nas govore o jeziku u medijima, pa i predaju na fakultetima, zapravo, mislim, osnove su lingvistike da su te priče takav nacionalistički pristup jeziku, ili ove priče, ti ne znaš govoriti svoj jezik, Hrvati više ne govore hrvatski, ti govoriš nepravno, dakle ono što si ti spominjao, dakle to su potpune gluposti, dakle to svi ozbiljni, nijedan ozbiljan lingvist to neće reći. Problem je u Hrvatskoj, da, a ne samo u Hrvatskoj, toga ima i drugdje, da jeli, mnogi ljudi koji se bave stručno jezikom, dakle formalno se time bave, zapravo ne razumiju osnovne lingvistike. Toga naravno ima i vani, dakle ne znam upast u neke ove autorasističke stvari. Jedina recimo razlika ako gledate anglosaksonske zemlje, dakle tamo ljudi koji govore tipa, dakle koji će biti u stanju reći nekome da ne zna pravilno govoriti hrvatski jezik ili engleski jezik, tamo takvi ljudi recimo ne mogu raditi na fakultetima kao profesionalni lingvisti. Dakle oni mogu biti nekakvi, ne znam, mogu raditi na fakultetu za nešto drugo, mogu pisati neke popularne knjige o jeziku, dakle ti gluposti tipa ti ne znaš govoriti engleski, dakle toga imate u Americi more, ali tamo to ne govore profesionalni lingvisti koji rade na nekom, ne znam, na sveučilištu u Chicagu. Kod nas, nažalost, je to tako da, ne znam, ljudi izdaju one jezične savjetnike koji su potpuna glupost, dakle to su pamfleti potpuno neznanstveni i nažalost na temelju toga napreduju više zvanja. Međutim, to, znači, ozbiljna lingvistika nije, to nijedan ozbiljan lingvist neće potpisati.
I tu bi se nadovezano ono što Viktor spomenuo za situaciju u Jugoslaviji koja je bila slobodnija, dakle, to je točno u smislu da je... Nije smjelo biti tog nacionalizma, dakle nije se smjelo otvoreno progoniti, to je srpski i tako dalje. Moglo se napisati razne riječi. Slažem se s tim da se moglo znači upotrebljavati slobodnije puno riječi iz ovoga, jel, istočne varijante i tako dalje. Međutim, nažalost, jezična politika u Jugoslaviji nije bila nekakva progresivna lijeva politika. Situacija zapravo, izuzmemo li što je tad vladala ideologija bratstva jedinstva, dakle zapravo antinacionalistička ili bar nekakva nacionalna ideologija, osim toga zapravo sve bilo isto. Mi imamo situaciju, ove stvari oko toga ti ne daš govorit hrvatski ili hrvatsko-srpski, to je nepravilno, to se ne kaže tako, to je loše, neispravno tako dalje. Nažalost u Jugoslaviji, to je iz perspektive lingvistike, to je potpuno neznanstveno. Iz perspektive nekakve, recimo, lijeve teorije progresivne, to također potpuno pogrešno. Dakle, to je ovo što se govorilo, dakle, jezik pripada svim govornicima, cijelom narodu i tako dalje. Dakle, to je iz, znači, nekakve perspektive lingvistike, to potpuno točno. I tako bi trebalo biti iz perspektive nekakve progresivne lijeve teorije. Međutim, nažalost, u Jugoslaviji se to nije tako provodilo, jer je izuzev toga, jeli, da se nije dalo, znači, to nekakvo, jeli, progonjenje srbizama i tako dalje, s tim da Jugoslavija tu čak bila slobodna, ste vi imali, na primjer, u 70-ima su normalno izlazile knjige koje su zvala gramatika hrvatskog književnog jezika. Dakle, čak se i to dopuštalo, nije bilo uopće, da su 90-te se nije moglo spomenuti hrvatski jezik, dakle, to jednostavno nije točno. Dakle, to je potpuna glupost i znamo da je u zamahu nije bio hrvatski i tako dalje. Međutim, što se tiče perspektivizma, znači toga da su takozvani jezični stručnjaci govorili ljudima da ne znaju govoriti svoj jezik, a što je potpuno pogrešno iz svih i nekih ideološke perspektive i znanstvene perspektive. Nažalost, u Jugoslaviji je to bilo isto kao i danas. Imate recimo primjer profesora Kalođera iz anglistike, sada umirovljenog sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Kad čitate njegove, dakle on je prije 50 godina, kad čitate njegove članke, dakle on je to pisao na nekakve iz perspektive moderne sociolingvistike. Ono što on tada kritizira u Jugoslaviji, nažalost danas je to više manje isto. Dakle, apsolutno se ništa nije promijenilo, jer jednostavno, a to i danas recimo vrijedi za nekakvu lijevu teoriju, ljudi u jeziku zapravo uopće, dakle, tu se razumije recimo nekom nacionalizam, u jeziku se lako obaža. Ali što se tiče ovog elitističkog pristupa, tipa te i ne znaš č, pa si odmah seljak, nepismen i tako dalje, gdje se nekakav klasni elitistički prijezir izražava i tako dalje, nažalost, tu je neka ljevica zapravo potpuno neosviještena i to je tako bilo u Jugoslaviji i to je tako i danas, tako da se jednostavno nije bilo progresivne politike prema jeziku u tom smislu. Ali ja bih samo prije Snježani dala riječ. Samo jedan podatak, možda je Viktor mislio na to koji donekle opravdava i ono što je Viktor rekao. Recimo izlasci jezičnih savjetnika. Jezični savjetnici u doba Jugoslavije bilo ih je strašno malo, sam Stjepan Babić kaže kako od početka 90. godina kaže pa to su rekordne cifre, imamo na desetine i desetine jezičnih savjetnika. Znači takve aktivnosti jesu se itekako... Ali bilo je jezičnih savjetnika koji su jednako loši kao danas. Dakle, to su jonke i tako dalje, jednake gluposti su govorili. To je točno, sve i ovo čuje je, sve to je točno. To je točno, čisto su se zahuktale ove jezično savjetničke aktivnosti još. Naravno, zato što sadašnja desna klima tome više pogoduje, ali u Jugoslaviji se jednostavno to, dakle nije bilo nekog tog lijevog teoretičara koji se bavio jezikom, pa da to, da primjeni neka socijalistički ideologiju u jeziku, to naprosto niko nije primijenio. Tako, bili su preskriptivni, bili su, to je točno. E sad, ja bi ovo što je Boris pričao u stvari, pričat ću o međusobne razumljivosti prvo, ali samo prvo da kažem ovo što kad je rekao u uvodnom dijelu, da mu nije bitno sad što tu, misli da se preforsira tu nešto da je to tema zajednički jezik, nije važno zajednički ili nije. Ali pazi, ako nije važno ali zajednički ili nije, onda opravdavaš na primjer ovu segregaciju koja se sprovodi u ime prava na obrazovanje na materinskom jeziku. Ili opravdavaš onda čak i cenzuru i autocenzuru koje se sprovode u ime različitoga jezika. To u vezi s tim, nužno je osvijestiti je zajednički jezik i prema tome ovakve radnje nisu opravdane sa te strane. E sad ovo što si govorio o međusobnoj razumljivosti. Ti govoriš o jednoj drugoj razini međusobne razumljivosti, Boris. To je drugo nešto što ti govoriš. Međusobna razumljivost, dakle ja sam polemizirala, kao što sam rekla, masovno sa našim jezikoslovcima. I jedna od metoda koje su oni koristili pored demagogije, zamagljivanje i svega, bilo je relativiziranje.
Znači, relativiziranje, i tu su se jako često, kako bih rekla, obrušavali na međusobnu razumljivost. Jedan naš jako poznati profesor, kroatist, radi danas na fakultetu, nije tako star uopće, on je napisao kod međusobne razumljivosti, presudna je želja da se nekoga razumije u svojoj knjizi. Ja sam napisala kritički prikaz njegove knjige i rekla, pa sjajno, bravo. Onda prema tome otpadaju sva ona novčana ulaganja i godine rada, učenje stranih jezika, otpadaju novci koji se ulažu u prevođenje knjiga. Odsad će knjige u Hrvatskoj izlaziti u originalu na španjolskom ili na francuskom, a na prvoj stranici će pisati uputa za čitanje, samo poželite i razumit ćete. Ili, na primjer, jedan drugi profesor, on je rekao, pa svako svakog razumije. Međutim, činjenica je da baš testiranje međusobne razumljivosti pokazuje da svakog čovjeka razumije točno određena grupa ljudi. I uslijed toga imamo nešto što je španjolski jezik, njemački jezik, engleski jezik itd. Jedan treći profesor koji je član HAZU-a, visoko pozicioniran, on je romanist, on je napisao, niko nikoga ne razumije, svaki čovjek ima svoj zaseban jezik. Ali to je jedna druga razina o kojoj on govori. On govori u stvari o tome, točno, svako od nas govori drugačije. Svako od nas ima svoj stil i svako od nas ima nekoliko svojih stilova i svako od nas u toku života mijenja sve te svoje stilove. Jezična aktivnost je nešto što najduže nam kognitivno ostane zadržano. Kognitivno prije izgubimo druge neke sposobnosti računanja, na primjer već 40. godine. A sposobnost jezičnog izražavanja, usvajanja novih riječi, to možemo nadograđivati čitav život do duboku starost i tek u dubokoj starosti se to gubi zato što nemaju s kim pričati jer su osamljeni stari ljudi. Znači, očito kad kaže da svako ima svoj jezik, ne misli u principu jezik i međusobno razumije kao španjolski jezik, njemački jezik, to je sve jedna druga razina o kojoj vi pričate. Jel? Jer poznato je da, na primjer, španjolskim jezikom ne govori samo jedan čovjek ili njemačkim jezikom, nego točno određena grupa ljudi po kojoj mi možemo i u vezi sa ovom međusobnom razumljivošću o kojoj ja govorim ovdje i u kojoj se spominje svi u deklaraciji, ona, osim toga, u vezi s njom postoje testovi kako se to testira. Dakle, američki lingvisti su još 70. godina prošlog stoljeća razvili pouzdanu metodu testiranja. I ja mogu sad u detalje pričati o tome, postoje knjige o tome, kako se to radi, kako se to može primjenjivati sve skupa. Znači, mislim, govorio se o drugoj razini, jer ovo što... Nisam. Okej, ali dobro. Dobro, ja bih sada dala riječ profesoru Lovrinoviću, a pitanje bi isto postavila, ako mogu, nadam se da će to ulaziti u ovo što ste mislili komentirati. Dakle, godinama predajete na odsjecima za slavistiku u inozemstvu. Ono što mene zanima, kakva je perspektiva, dakle, na tim odsjecima, a ono što me napose zanima je zapravo postorientalistička pozicija i politika o kojoj ste govorili i pisali, ali i auto-orientalistička pozicija koja se često pojavljuje u obrani nekih političkih koncepata. Dobro, to je pitanje čiste pragmatike u suštini. Mislim, podeljenost na dva, pa tri, pa četiri srodna i gotovo slična jedan policentrični jezik, ja se potpuno slažem sa Snežanom da je to tako, je potpuno destruktivna za predavanje ovih jezika sa južnoslavenskog područja na slavistici, jer usitnjavanje u stvari dovodi do manjeg broja studenta, nemogućnosti da se opravdaju budžeti da se to predaje dalje i polako i lagano gašenje u stvari predavanja ovih jezika. Imamo nekoliko tendencija, imamo prinačavanje u čisto nacionalnom ove predavanje čisto samo hrvatskog ili samo srpskog, najčešće, gdje se bosanski i crnogorski zanemaruju, u stvari crnogorski niko više ne uzima ozbiljno. Mislim, to je u stvari najzanimljiviji u stvari simptom ove cele podjele je upravo crnogorski jezik, koji apsolutno niko ne shvata ozbiljno. Tako da u stvari mi bi svi trebali da tretiramo ovu podjelu kao što sve tretira crnogorski jezik, mislim, kao što podjela je potpuno veštačka. A da bi došli do historizacije, a ne histerizacije celog problema, ja bih hteo da postavim pitanje o tome kako prevazići u stvari zamišljanje zajednice. Jer mislim, zajednica, nacija je zamišljena zajednica po Benedictu Andersenu. I sad, zajednički jezik i ovaj gest i deklaracija o zajedničkom jeziku, ja sam ju shvatio kao nešto što će u stvari završiti ovo pitanje. Neće se to pitanje u stvari više postavljati i stavljati stalno u prvi plan, jer to postavljanje malih razlika u prvi plan isključivo koristi nacionalističkim elitama u jedinim političkim
i političkim poduzetnicima u ovim pojedinačnim sredinama. Ne odgovara ni politici pomirenja, ne odgovara ni politici figuriranja između kulture itd. Da li postoji način da se zamisli nacija i nacionalna zajednica na modelu koji nije osnovan na 18.